Dobar dan. Vrijeme je za dnevnik, ovo su aktualnosti. Putin optužio Ukrajinu i Zapad da su počeli rat u Ukrajini. Izjavio da Rusija koristi i da će koristiti sve da ga zaustavi. Pretresi privođenje na području oba entiteta i Brčko distrikta BiH. Aktivnosti usmjerene ka suzbijanju organizovanog kriminala i sistemske korupcije. Visoki predstavnik izmijenio zakon o memorijalnom centru Srebrenica Potočari što će omogućiti da se neutrošena sredstva prvobitno namijenjena za ukope koriste u druge svrhe, uz prethodnu saglasnost donatora. Oni su počeli rat. Mi koristimo sve i koristit ćemo da ga zaustavimo, poručuje u obraćanju Saveznoj skupštini ruski predsjednik Vladimir Putin, optužujući Ukrajinu i Zapad. Kazao je da se posvećenost zapadnih zemalja miru pokazala kao prevara i okrutna laž i utvrdio da je Kijev pokušavao da nabavi biološko i nuklearno oružje. Nisu samo zastupnici oba doma Ruskog parlamenta, Državne dume i Vijeća Federacije sa velikom pažnjom pratili dugo očekivano obraćanje naciji ruskog predsjednika Vladimira Putina. Sa posebnom pažnjom se pratio njegov govor u cijelom svijetu jer dolazi samo 3 dana prije godišnjice ruske invazije na Ukrajinu. Putin je kazao da govor drži u jako teškom kontekstu, jako teškom trenutku, jer se u svijetu odvije velike promjene koje će, kako je poručio, odrediti budućnost svijeta i Rusije. Prije godinu dana, kako bih zaštitio naše ljude u našim historijskim teritorijima, odlučio sam pokrenuti specijalnu vojnu operaciju. Korak po korak postići ćemo ciljeve koji su pred nama. Kazao je da je specijalna vojna operacija, kako je Rusi zovu, bila potrebna jer se situacija sa kijevskim režimom nije mogla drugačije riješiti. Napravili smo sve da konflikt s kijevskim režimom riješimo na miran način, ali iza naših leđa pripremao se sasvim drugačiji scenarij. Tvrdnje zapadnih lidera bile su lažne, kupovali su vrijeme i zatvarali su oči pred političkim ubistvima i represijom kijevskog režima u Donbasu. Kad je Rusija iskreno pokušavala naći mirno rješenje, oni su igrali prljavu igru. Njihove odvratne laže licemjerje viđeno u Jugoslaviji i Siriji, rekao je Putin u zapadnim zemljama. Okrivio je Zapad za započinjanje sukoba u Ukrajini, rekavši da zemlje koje predvode i Sjedinjene Američke Države žele neograničenu moć u svjetskim pitanjima. Biće ovo dan za obraćanje visokih svjetskih zvaničnika, jer će američki predsjednik Joe Biden, koji jučer posjetio Kijev, večeras u Poljskoj održati govor u kojem će, kako navodi iz Bijele kuće, jasno dati do znanja da će Sjedinjene Države nastaviti biti uz Ukrajinu, kao što je govorio mnogo puta, koliko god to bude potrebno. Nakon jučerašnje Bidenove posjete, ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski je u redovnom noćnom obraćanju naglasio kako njegova zemlja ima podršku najmoćnije sile. Predsjednik Biden i ja smo razgovarali konkretno o tome kako da uradimo sve kako bismo osigurali našu zajedničku pobjedu ove godine u ratu koji je Rusija pokrenula prije 9 godina. Ovaj rat u punom obimu traje od prošlog februara. Moramo uraditi sve da okončamo rusku agresiju ove godine. Svoju ulogu u okončanju ukrajinskog rata želi da ima i Kina, koja upozorava. Kina je duboko zabrinuta zbog eskalacije situacije i čak mogućnosti izmicanja kontroli. Kao i uvijek, Kina će nastaviti promicati mirovni dijalog i raditi sa međunarodnom zajednicom kako bi dijalog rješavao probleme. U interesu nam je jedino zajednička sigurnost, naveo je Čin. Kina je još jednom odbacila tvrdnje kako pomaže Rusiji u naoružavanju. Američki državni sekretar Antony Blinken ranije upozorio kako bi posljedice bile ogromne kada bi se potvrdila kineska vojna pomoć Rusiji, a o tome su govorili i neki evropski čelnici. Pozivamo relevantne zemlje da odmah prestanu dolijevati ulje na vatru, da prestanu optuživati Kinu i podsticati priču Ukrajina danas, Tajvan sutra. Čin je očigledno prvenstveno mislio na Sjedinjene Američke Države. Njegovi komentari dolaze u trenutku kada ruske agencije najavljaju posjetu vodećeg kineskog diplomata Evangija Moskvi. Nakon 2 nova snažna zemljotresa koja su sinoć pogodila Tursku i Siriju i u kojima je poginulo najmanje 11 osoba, stotine povrijeđene, spasilačke službe su tokom noći ponovo pretraživale ruševine u potrazi za onima koji su ostali pod njima. 2 nova zemljotresa jačine 6,4 i 5,8 stepeni po Richteru registrovana su na jugoistoku Turske u blizini granice sa Sirijom, gdje su snažni zemljotresi 6. februara razorili 2 zemlje. Poginulo je više od 41.000 ljudi u Turskoj i 6.000 u susjednoj Siriji. Sinoćnji zemljotresi su se osjetili i u Egiptu, Izraelu, Libanu, Grčkoj te na Kipru. Još 5 kamiona sa humanitarnom pomoći za stanovnike u zemljotresu stradalih područja u organizaciji Međunarodnog foruma solidarnosti Emaus krenulo je put Turske i Sirije. S obzirom na to da su aktivisti ove organizacije od početka prisutni na stradalom području, vodilo se računa da se u pošiljci nađe ono što će stradalima najviše koristiti. Ohrabruje podatak da će Emaus u saradnji sa partnerskim organizacijama iz Turske osigurati da dio ove pomoći stigne i do stradalih u Siriji.
posteljine, madraci veće za spavanje, šator i tako dalje, zatim hrana, higijena, pelene za bebe i tako dalje. Dvojica kolege koji će predvoditi, koji već radi dole taj teren, pa eto, mi se nadamo da ćemo stići u odgovarajuće vrijeme, da neće biti poteškoća. Put je težak, dug, koliko će biti težak, vidjet ćemo, najbitnije je da dođemo tamo, da narodu pomognemo, vratimo se, da ta roba koju mi dovezemo bude od koristi, pogotovo djeci, starijim, iznemoglim. Prema nalogu tužilaštva BiH, policijski službenici SIPE vrše pretrese i privođenje osumnjičenih osoba u više gradova na području oba entiteta i Brčko distrikta Bosne i Hercegovine. Aktivnosti su usmjerene ka suzbijanju organizovanog kriminala i sistemske korupcije, a povezane sa nezakonitim izdavanjem i nedozvoljenom trgovinom fakultetskih diploma na području BiH, stoji u saopćenju. U okviru aktivnosti privedeno je više uposlenika i visokih dužnosnika univerzitetskih i fakultetskih ustanova u Bosni i Hercegovini. U okviru pretresa zapljenjena je veća količina novca koji potiče iz nezakonitih aktivnosti, a u skladu sa naredbom suda BiH vrši se oduzimanje obimne dokumentacije i predmeta u većem broju ustanova. Visoki predstavnik Kristijan Schmidt izmijenio je zakon o memorijalnom centru Srebrenica Potočari, čime je prilagodio prethodnu odluku visokog predstavnika kako bi olakšao rad memorijalnog centra. Ova izmjena će omogućiti da se neutrošena sredstva, prvobitno namijenjena za ukope, koriste u druge svrhe, uz prethodnu saglasnost donatora, saopćeno je danas. Dodaje kako je i dalje obaveza memorijalnog centra da osigura primjereni i dostojanstven ukop posmrtnih ostataka žrtava genocida u Srebrenici, što je od izuzetne važnosti za njihove porodice i za preživjele. Stoga, ova tehnička izmjena omogućava da memorijalni centar preostala sredstva preusmjeri za druge namjene, kao što su građevinski radovi i održavanje, te saradnja sa drugim memorijalnim centrima, fondacijama i udruženjima širom svijeta. Nastavku vremenska prognoza. Jutros je u Bosni i Hercegovini pretežno sunčano. Najniža temperatura izmjerena je u Bugojnu i Livnu, 1 stepen, dok je najviša zabilježena u Bihaću, 8 stepeni. Danas u Bosni i Hercegovini sunčano vrijeme uz malu do umjerenu oblačnost. Vjetar slab, južni i jugozapadni. Dnevna temperatura od 12 do 19 stepeni. To bi bilo sve u Dnevniku. Hvala vam na pažnji i ugodan ostatak dana.